Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji. Evo, nalazimo se u sklopu naše misije pomirenja ovdje u Bosni i Hercegovini u jednom mjestu Vesela Straža, nedaleko Bugojna. I naš dragi gost je večeras Husein Smajić, musliman iz Bugojna koji obnavlja katoličku crkvu. Evo, jako često govorimo o pomirenju, ali vrlo je malo onih konkretnih dijela. Jako puno se govori o suživotu. Istinski suživot je vrlo rijedak, a znamo da su primjeri oni koji privlače. Sveti Antun Padovanski jednom je prilikom rekao da je riječ živa samo onda ako se govori životom. A evo, naš dragi gost Husein živi pomirenje, živi suživot i vjerujemo da će i ovo njegovo svjedočanstvo ohrabriti mnoge druge koji razmišljaju na isti način, da se odvaže otvoriti svoja srca i dopustiti Bogu da se proslavi i da ovo postane zemlja mira. Jer upravo te različitosti, upravo te tri vjere, tri nacije koje žive pomiješane i koje su često smatrane problemom, upravo one mogu postati svjedočanstvo da je moguće živjeti u jednom zajedništvu i bratstvu o kojem i Papa Franjo posebno u nedavno izašloj enciklici Fratelli Tutti mnogo govori. Evo, Huseine, dobro nam došli i hvala vam što ste pristali za naš kanal. Dobro vi došli i raduje me da idete stazama pomirenja, stazama istine. Ipak ste vi omladina za ponos Bosne i Hercegovine. Pa evo, reću nešto o sebi. Naravno, nalazimo se u srednjovjekovnoj katoličkoj crkvi. Prvenstveno zahvaljujući mojim rahmetli roditeljima koji su davne 1953. kada sam se ja rodio, kupili ovu zemlju i naravno te godine prepisali na mene. Znači da nije bilo njih, da nije bila zemlja naša, moja, vjerovatno od ovoga, da li bi to neko napravio ovako kao što sam ja napravio, skupa sa čestim ljudima, pogotovo sa Tadijom i Vošom i Ilijom i Vošom, župnicima iz župe Srca Marina iz Gračanice. I naravno hvala im za sve što su učinili za ovu crkvu i za iskreno za moju kuću. Velim, nalazimo se u crkvi najvećoj u srednjem vijeku u Bosni. Velika je 32 puta 22 metra. Radi se o jednobrodovoj crkvi sa dvije lađe, gotička gradnja. Vidite sami zidovi koliko su moćni. I evo, Ljubo Oreć, magistar arheologije i njegova supruga Kruna Oreć u svom izvješću piše da je crkva građena iz 2 puta. Što znači da bi prva gradnja mogla pripadati 5. 6. stoljeću. Naravno, imam zapis u kući gdje piše da se nadvratnik sa ove crkve nalazi u Prušcu u jednom muslimanskom groblju i na nadvratniku su naslikane ptice, grožđe i ostalo sterilizovano ili voće, tako nešto. I zaista tragom tog zapisa odem u Prusac i vidim da to je to. 2014. godine sam proglašen osobom godine. Pečat mi je lično uručila naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i naravno hvala joj. Tada je zapravo ova priča postala i javna. Evo, tim putem smo zapravo i mi uspjeli saznati puno toga u ovom slučaju. Međutim, ajmo pratiti malo kronološki događaje. Vi ste naslijedili ovo zemljište, tad naravno niste znali šta se nalazi ovdje ispod zemlje. Koje godine su počela iskapanja i kako je to išlo? Pa, počeo sam graditi prvu hidrocentralu prije nekih 12 godina i naravno počeo ovdje graditi Vještačko jezero gdje sam naišao na ove temelje. Temelje od crkve i naravno uvijek sam se povlačio, nisam temelje htio da diram unutra, kao što vidite možete snimiti. Znači, prije 12 godina je ta priča pošla, otkopavanje temelja
Duga je priča o ovoj crkvi, što smo se ovdje pronašli. Po čemu ste tada zaključili da se radi o crkvi? Po toponimu ovdje 1120 kvadrata zemljišta se vodi crkvina. Aha. Znači, Austro-Ugarska kada je došla na ove prostore, oni su uredno vodili to, znali su za ove temelje crkve. Naravno, tu ima i vodozahvat. Kada su gradili vodozahvat, ima priča da su našli kalež ovdje od ove crkve i da je taj kalež završio negdje u Austriji, jer je to bila Austro-Ugarska elektrana. Duga priča o kaležu, duga priča o... Ne možemo mi sve opisati tako brzo o ovome velikom bogatstvu i naravno i za mene ovoj svetoj zemlji gdje se nalazimo. Jeste i sami bili u šoku kad ste zapravo vidjeli kolike su to dimenzije? To je prilično veliko za srednjovjekovnu gradnju. Pa nisam bio u šoku, ne znajući kolike su crkve zaista bile. Ali sam bio u šoku kada smo digli ploču tu iz grobnice 1. I kada smo ploču digli, naravno, skratio sam priču, onda je sunce obasjalo ovako tu. I obasjalo je tu zlato i svilu od to 2 ljudi koji su bili prekrivene tako do tu. I naravno, ja sam to zlato i svilu odnio u Restaurarski zavod u Zagreb. To sam platio 30.000 kuna da mi to urade i naravno to su ljudi uradili u Zagrebu, to je vraćeno ovdje, sada se to nalazi u trezoru pod ključem. Ti zlatni novci, zlatni nakit, prsten. Iz tog se može zapravo zaključiti da se radi o nekim velikodostojnicima tadašnje srednjovjekovne Bosne. Tako je. Pričat ćemo i o 1406. godini. Na ovom mjestu je održan kapitul Franjevačke vikarije. Tada je bio na ovoj župi fra Marin Splićanin. Tada se našao i kralj Ostoja sa svojom pratnjom na tome kapitulu. I ne znam, evo, zaista bi mogao dugo pričati o ovome. Vjerojatno ćemo otići pogledati malo i ove pokojnike i malo i sliku Krista. Po nekim, evo, i s obzirom na taj nalaz tih posmrtnih podataka nekog velikodostojnika i s obzirom na neke povijesne podatke možemo zaključiti da je ovo zapravo bila kraljevska crkva i da su kraljevi tu boravili. Koji su još značajni nalazi koje ste ovdje našli i koji zapravo daju jednu potvrdu autentičnosti ove teze? Da, kada ste spomenuli kraljeve, imam u kući zapis da je ovo zaista bila i rezidencija bosanskih kraljeva. U ovoj crkvi je boravio Stjepan Tomaš, njegov sin Stjepan Tomašević. Posljednji bosanski kralj. Posljednji bosanski kralj, jeste. Kralj Ostoja, pomenuli smo ga malo prije, i ostali drugi. Kraljica Katarina, 1463. Bježi pred Turcima, nju rat zatiče na Kozograd iznad Fojnice. Ona prolazi ovim rijskim putem koji ste vi došli. Ovaj put je bila glavna prometnica dolje za Split, Dubrovnik i dole znači, te gradove. Kraljica Katarina je prošla ovdje ovim putem prema Kupresu, ne bi li došla do Dubrovnika. Prema Kupresu, gore je kratko boravila u svojoj crkvi u Hotinovcima. Vi znate da je imala gore crkvu u Hotinovcima. Iz Hotinovaca je otišla put Dubrovnika, Dubrovačke republike. Dubrovčani, trgovci, nisu joj dali neko utočište i ona je produžila u Rim. I u Rimu umire 25. listopada 1478. Naravno, djecu nije nikad vidjela. Djeca su posebna priča, ne znam koliko sad vrijedi pričati o djeci. Postoji jedna teorija o kojoj smo razgovarali ranije, vezano za
2 kostura koja ste našli, pa evo, možemo i... Pa evo, 2 kostura od djece koja smo našli tu. Evo tu, van zida apside. Radeći osteološku analizu, analiza je pokazala da se radi o djeci oko godina kraljice Katarine, što ne mora da znači da je istina. Imamo zapis da su djeca preminula od gladi, anemija, izgladnjilost. Ne mogu reći sa sigurnošću da su zatočene, zarobljene prilikom osvajanja ove crkve i da su i Turci tu zatvorili. Ne tvrdim to. Turci dolaze 1463. u crkvu. Imaju zapisi i na internetu da su porušili ravno 464 crkve. Našao sam taj podatak. Koliko je tu istine, vjerojatno je. Ljudi ne bi pisali i pričali o nečemu što nije istina. Ali evo, to ćemo ostaviti. Još istraživanjima. Istraživanjima, da. Vaš pristup cijeloj toj situaciji bio možda i netipičan, pogotovo s obzirom na nedavna ratna zbivanja koja su se događala ovdje, evo, pogotovo i u Bugojnu, ali u cijeloj Bosni i Hercegovini. Vi se odlučujete obnoviti, odnosno iskopati temelje. Sami ste financirali, kao što ste rekli, i sve ove radove, kao i istraživanja arheološka u Hrvatskoj, a nakon toga se odvažujete na jedan još, ajmo reći, nevjerojatniji u ovim uvjetima korak i izgradnju zapravo jedne katoličke crkve na ovom prostoru, evo nedaleko ove stare crkve, i za to dobivate i odobrenje i blagoslov od kardinala Vinka Puljića, vrhbosanskog nadbiskupa. Kako ste se za to odlučili i evo, možda kad govorimo o međureligijskom dijalogu, vi ga živite u svakodnevnici, pošto je vaša žena je katolkinja, je li tako? Vi ste zapravo naučili razmišljati na taj način. Međutim, evo, ajmo malo vidjeti kako se na to gledalo. Kako su na to gledali vaši sunarodnjaci, kako je na to gledala crkva i kardinal. 2014. sam dobio Večernjakov pečat. Mislim da je 2015. kardinal već bio tu u ovoj crkvi. I onda sam ja predložio uzoritom da sagradimo crkvu kakva je bila. Već su tad i radili arheološka iskopavanja. I onda on kaže, Huseine, nije u praksi da na starim temeljima se gradi. Daj da ovo ostavimo kao muzej, a negdje da se daruje parče zemlje, da se sagradi spomen kapelaca, crkvica, u znak sjećanja da je to bilo tu. I ja sam zbilja kardinala pratio, što se kaže, u sekundu i pratim ga i danas. Darao sam dole zemlju gdje se gradi crkva. Pomažem u gradnji crkve i financijski i ovako radom koliko to treba. I pomagat ću koliko god to bude trebalo. Što se tiče ovdje ljudi u selu, u gradu. Zapravo, osim toga, vi ste ovdje napravili jedan zvonik. Ovdje baš ovdje uz ovu staru crkvu. Evo, možemo ga vidjeti ovdje. I zvonite svaki dan. Da, zvonim svaki dan kad sam tu. Zvonim u 12 u podne i u 7 sati na večer. Naravno, kada sve crkve zvone u svijetu, jeli? Tad i ja zvonim. I ovako, stvarno je zanimljiv zvonik, jer je tu i velika slika milosrdnog Isusa. Zašto ste se odlučili baš na tu sliku i evo vidimo da je općina Kupres donirala? Da, općina Kupres je donirala tu sliku, to ste dobro rekli. Slika je velika,
visoka 4,5 metra, široka 2,26 cm. Slika je ulje na platnu, hermetski zatvorena, neprobojno staklo. I to mi je darovala zbilja općina Kupres, gdje imam i uredan dokument u kući da je to slika dara općini Kupres. Kako gledaju, evo, pretežno oko nas žive vjernici muslimanske vjeroispovijesti, kako gledaju vaši sunarodnjaci na tu ideju da zapravo da iskopate i ovu staru crkvu i da izgradite tu novu crkvu i darujete nadbiskupiji? Pa iskreno, evo, nema nekih problema. Evo vidite i sami. Slika je 2015. ili tako postavljena. Da. To ti je 6 godina, 7, ili tako? Tako. Evo, nije niko na nju bacio, niti kamenčić, niti. Kako to ljudi gledaju kad prolaze, ne znam. Ali zbilja tu dođu i muslimani, dođu i pravoslavci, naravno katolici dođu. Dive se toj sliki. Ja ne znam da li ste negdje već ju vidjeli. Slika je rađena. Pa da, baš iznimno je velika. Slika je rađena u Krakovu 1944. godine. Imate tamo i potpis autora. Autor je, imam i ime i prezime u kući, upisano. Radi se o čovjeku iz Poljske, iz Krakova, koji je naslikao tu sliku. Naravno da to nije slika koju je milosrdni Isus sestri Faustini rekao: naslikaj me kakvog me vidiš, i podijeli slike po cijelom svijetu. Ona je replika, kopija kako hoćete, koja je, jeli, druga, treća, četvrta, ne znam, ne bi sad. Da, ovo zapravo postaje mjesto susreta i tri vjere i tri naroda, nešto čemu svi ovdje i težimo. Evo, iz razgovora s vama prethodno sam saznao da ste pomagali i obnovu, izgradnju pravoslavnog hrama u Tomislavgradu, koje je pokrenuo mostarski paroh Radivoj Krulj. Evo, kako na neki način, to nije uobičajena praksa, vi zapravo tu djelujete i proročki i otvarate neke nove prostore. Kako je to izgledalo na posveti hrama? Pa ovako, ja i Krulj smo se upoznali u Kosači 2014. godine i on je dobio priznanje. I onda je došlo vrijeme da se obnovi ta pravoslavna crkva u Tomislavgradu. Pozovem Krulja i kažem mu: oče, je li mogu da ja častim građom za tu crkvu? Kaže: može, prijatelju. Velim: pošalji ti specifikaciju drveta, ja to napravim i pošaljem ti. Tako je bilo, on je to poslao, ja sam izrezao to drvo, poslao dole i onda dolazi vrijeme posvete crkve i gospodin Radivoj Krulj poziva me da dođem taj dan, da je posveta. I ja dolazim. I dole naravno bilo je još tih donatora ljudi. I onda je došlo vrijeme i za mene vrlo bitno. Govori Krulj, no malo i glasnije. Kaže: a sada pozivam moga brata Huseina Smajića da mu uručim priznanje. Onda sam kroz te ljude, kroz te svijet prolazio. Naravno, ljudi su pljeskali. Pošli smo na ručak poslije u Tomislavgrad. Treba ljudima pomoć. Dao sam neki novaca i za gradnju munari u nekom selu u Zenici, ne znam sad ni kako se zove to selo. I ovdje pomažem. Pomažem tu isto moju džamiju. Pomažem i Srpsku pravoslavnu crkvu u Čipuliću, moga prijatelja, oca Slavišu Đurića. Tako treba. Često su i ovdje bili ekumenski međureligijski susreti. Ljudi se ovdje susreću u jednom opuštenom
u jednom opuštenom ozračju i razgovaraju. Evo, bili su i mladi hodočasnici. Da, i Splita, Skac, jel tako? Pa ta omladina, Bože, kako je to bilo prelijepo vidjeti. 5-6 autobusa ljudi odjednom dođe. Naravno, mi smo pripremili neku hranu, sokove, da se ljudi malo osvježe. A isto vrlo bitno pomenuti, na uskrsni i vaskrsni ponedjeljak, prije 3-4 godine, ili to bilo, ne znam. Tu negdje, ne znam. Ja sam pozvao naravno našeg svećenika, naše ljude. Pozvao opet prijatelja Slavišu Đurića, oca. I Slaviša dođe sa svojih, koliko je bilo, 4-5 popova. Bilo je tu ljudi iz Banja Luke, bilo je iz Makarske, iz Hrvatske. Druženje, kao nekad. Prelijepo bilo. I ja se radujem se što vidite tim stazama. Evo vi koji ste tu došli u posjet mene. I ja nam želim svu sreću. Jedina ispravna borba za život u to najšoj zemlji koja se zove Bosna i Hercegovina je da ne gledamo ljude po imenu, nego gledaj koliko vrijedi i da ti nesretnih ratova nikad više ne bude. Zamislite da je ovaj rat odnio oko 100.000 ljudi. 100.000. To je Bože sačuvaj. I nikad se ne ponovilo. Svaka majka isto plaće za svojim djetetom. I zaista ne bi o tom nesretnom ratu više. Vi ste sami bili svjedok tih događaja, bili ste ovdje dok je trajao rat. Evo, vjerojatno ste već tada osjećali koliko je to i bespotrebno i kako oni koji su najmanje krivi najviše pate. Ovakvi primjeri bude nadu da se to neće ponoviti. I evo, zahvaljujem i vama stvarno na otvorenom srcu, ali i na tome što želite javno posvjedočiti o tome, jer vjerujem da većina ljudi razmišljaju kao i nas dvojica ovdje. Međutim, često upravo oni koji razmišljaju drugačije su glasniji, agresivni ili se nalaze na pozicijama, pa utoliko njihove opcije uspijevaju ponovo sijati tu mržnju i evo, ali zato je dobro da se o ovom govori, da glas o ovom ide dalje. Ovdje su mnogi poznati ljudi prolazili iz raznih, evo, možete možda podijeliti s nama ko od poznatih ljudi ovdje prolazio i divio se zapravo ovom dijelu. Pa kada bi vidjeli knjigu posjeta... Evo vidimo u spomenici kardinal Vinko Puljić, prvi. Tu je mnogo svećenika, časnih sestara, liječnika, ljudi svih vjera, naroda. Koliko ljudi je tu došlo, prošlo. Onda bi vidjeli svo ovo bogatstvo, ove doline. Ali evo, nekoliko puta je bio gospodin uzoriti kardinal Vinko Puljić, naš biskup banjalučki, Franjo Komarica, strašan čovjek. Svećenika, sam ne znam koliko, pravoslavni ovi isto sveštenika. I ovi hođa, efendija, kako hoćete. Dolazi. I mislim da smo mi u pravu. Mi moramo ovaj put naš zamišljeni dotjera do kraja. I ovo je dolina mira, ljubavi, suživota, poštovanja, tolerancije. I ljudi, ajmo se voliti, uvažavati, poštovati. Kao što moj prijatelj Davor kaže, vi se stvarno tu ne umarate. Unatoč nekad i nerazumijevanjima i to...
nema umora i neće ga niti biti. Spremni ste stvarno se žrtvovati do kraja za izgradnju ove crkve. Naravno. Evo vidjeli ste dokle je došlo. Evo. Građa se već priprema za pokrivanje. Ovog godina je pokrivena. Posveta crkve ne znam kako to ide, ali evo, to će odrediti gospodin kardinal Vinko Puljić. Evo. U prethodnom razgovoru rekli ste da bi po cijenu života ostali ovdje i završili tu crkvu. Da, pa mogao sam otići. Ali nigdje ne idem dok se ovo ne završi. Ovo je moja prevelika ljubav. Prevelika ljubav. I ova srednjovjekovna katolička crkva. I pogotovo nova koja se gradi. Jer ja znam da je ovo mjesto pomirenja ljudi, ljubavi, suživota i tako dalje. To će biti stvarno predivna katolička crkva. Evo, mnogi se čude, katolička crkva se gradi u Bugojnu, ali evo, još jedna nova. Bog čini svoja čudesa. Bilo je rasprava oko toga je li to bila katolička crkva ili nije. Međutim, po nekim nalazima koje ste našli, koji su arheološki kasnije i obrađeni, imamo jasne dokaze da je riječ baš o katoličkoj crkvi. Da, tako je. Tako je, srednjovjekovna katolička crkva. Možete vidjeti u podrumu kamenu plastiku, možete vidjeti, kaže se krstionica u podrumu koji sam pronašao tu, na ulazu u crkvu. Znači, ta kamena plastika imate u crkvi Svete Marije u Jajcu, odnosno na tornju Svetog Luke. Original kamena plastika sa ove crkve i sa tornja Svetog Luke u Jajcu. I nema sumnje. I posude za svetu vodu, da, koje također daju jasnu potvrdu da je riječ o katoličkoj crkvi. Da, ali evo ako neko misli da je to pravoslavna crkva, neka dokaže. Evo, mi smo dokazali da je to katolička. A neka dokažu da to nije katolička. Ne može dokazati kada je to tako. Jasno. Husein, evo, 7 je sati. Kad ste tu, onda zvonite, pa evo, predlažem da odemo do zvonika i da pozvonimo. Tako je, kada sam tu, onda zvonim u 7 sati navečer, naravno i u podne zvonim, kada se čuju zvona na svim crkvama u svijetu. Tako, pozdrav Gospi, Anđeo Gospodnji. Tako je, pozdrav Gospi. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Da se dostojiš svoju svetu crkvu ravnati i održati. Tebe molimo, usliši nas. Da se naše vjere mrtve pokoj vječni darujem, Gospodine. I svjetlost vječna svjetlila njima. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, Huseine, pred čim se nalazimo sada? Nalazimo se sada pored kamene plastike koju smo pronašli prilikom otkopavanja gore tih temelja. Ovu, ajde ja ću izvati bordure, ne znam stručni naziv. Ovakvu kamenu plastiku imate original na tornju Svetog Luke u Jajcu, odnosno u crkvi Svete Marije. Imamo ovdje i posudu, krstionicu, koju smo pronašli prilikom otkopavanja gore tije temelja. Imamo i dio srednjovjekovnog ljiljana,
original. Vidite ga. Imamo ove nadvratnike, ove polulučne. Ovdje imamo 12 pokojnika, grob jedan ženska, o kojoj smo govorili, grob muški. Sa nje se nije ovdje mogao skinuti taj baršun koji je u zlatu i svili bio. I onda smo ga morali gore poslati u Zagreb. Oni su to skinuli, očistili i vratili nazad. Ovo dvoje djeci ovdje o kojoj smo pričali. Muško i žensko dijete. Vidite, uraćamo još analize. O ovim grobovima ne priču, ima u kući sve zapisano. Znači, svi su išli na osteološku analizu. Evo, Huseine, nalazimo se pred gradilištem ove nove crkve. Katoličke, predivno izgleda. Evo, vidimo i neke specifičnosti. Kakva je vizija zapravo prostora? Kako bi ona trebala izgledati kad bude gotova? Treba biti najljepša. Tako treba da izgleda. A evo i vidite, ovaj prednji dio, ovi zidovi kako zavijaju i ovaj dol, pogotovo donji zid, kako ide na poluluk. Da, neobičajno baš. Da, neobična. Naravno, skriveni krov će biti, grede neće biti vani, neće se vidjeti. One dolaze unutar simsa. Evo vidite kako sims, kako je opasuje. Pa evo, tu smo darovali zemlju za gradnju crkve, tako smo s kardinalom dogovorili. Kardinal je često posjećivao ovo mjesto. Da, dolazio je. Bio je prije mjesec dana. Tako je, tu negdje. Dođe, sjedemo, ispričamo se, malo pričamo o crkvi jednoj i drugoj. Kardinal je strašan čovjek i Bog mu dao zdravlje. Je. I dobar čovo. Je. Kardinal je isto graditelj mira. Je. Ko je arhitekt koji je napravio nacrt? Arhitekt je gospodin Zdeno Antunović. On je to projektirao i zaista je uradio. Da ne može ljepše. Koliko bi bilo sjedećih mjesta? Ne znam ti to. Možda neki 60-70 ljudi. A vidimo ovdje i dobar prostor da mogu biti mise na otvorenom kad se skupi. Kako ne. Ovdje imamo 65 duluma, 65.000 kvadrata zemlje i ako treba sve damo za Biće dobra i akustika. Kako ne. Odzvanja će dolina. Šuma s jedne i druge strane, crni bor. Bogu hvala. Evo, po vašim procjenama kada bi trebalo biti gotovo sa gradnjom? Kada bi crkva trebala biti pod krovom i namještena, spremna za posvetu? To ne znam kad će biti spremna za posvetu, ali znam sigurno da će za neki mjesec biti pod krovom. Evo. I crijep je tu, kao što vidite. Grede se rade, ljudi rade kvalitetno. To radi firma Bakić iz Bugojna. Vrijedno je pomenuti ljude kad tako kvalitetno radi. Evo, Huseine, veselim se, nastojat ćemo doći tu za mjesec dana, vidjeti ljepoticu pod krovom. Evo, neka vas Bog blagoslovi za sve što činite za ovo mjesto i daj Bože da se Bog ovdje i proslavlja i dalje. Kao što se slavio u srednjem vijeku, u vrijeme srednjovjekovnih hrvatskih kraljeva, ovdje da se slavi i u Bosni i Hercegovini i da ovo postane mjesto mira, susreta i suživota. Tako je, to je borba. Malo prije si rekao jednu riječ, ljepotica. I je ljepotica. I vjerujte, koliko je već lijepa, ja se ne mogu nagledati. Baš mi je lijepa. I dobro ste to primijetili. Eto, hvala. Hvala i vama na posjeti.